Dobro jutro svim našim gledalcima. Upravo tako mi se nalazimo u Birou rada gdje ćemo provjeriti za koliko će sezonac ovoga ljeta biti mjesta, šta je to što njih motiviše, da li je to dobra zarada, glavni motiv ili možda i neko iskustvo. O ovim temama, ovim pitanjima razgovaramo i sa Draganom Marovićem, načelnikom područne jedinice Podgorica. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, mi smo u uvodu kazali i koleginica Majda da će ovoga ljeta na našem primorju moći da nađe posao oko 20.000 sezonskih radnika. Je li ta cifra tačna? Jedna od osnovnih uloga Zavoda za zapošljavanje je posredovanje u zapošljavanju, posebno u sezonskom zapošljavanju, što je još izazovnije i gdje mi kao institucija moramo u najkraćem mogućem roku reagovati i obezbediti adekvatnu radnu snagu za poslodavce sa primorja i naravno iz sjevernih krajeva gdje je u toku sezona. Prema našim procjenama i iskustvom iz prethodnih godina, ta brojka je negdje ono što mi očekujemo zapošljavanje sezonaca ove godine, to je nekih 20.000. Svake godine Zavod za zapošljavanje odgovori potrebama poslodavaca u nekom obimu od 9 do 10.000. Ove godine ambicija nam je da taj brojka bude 11.000 sezonaca domaće radne snage sa evidencije Zavoda za zapošljavanje. I kakvog to radnika traže poslodavci i koji su uopšte profili najtraženiji? Pa, naše iskustva govore da poslodavci traže kvalifikovanu radnu snagu ili pomoćnu radnu snagu. Taj odnos je nekih 30 naprema 70% u korist pomoćne radne snage. Svjesni smo da na Zavodu za zapošljavanje nema dovoljno kvalifikovane radne snage kako bi odgovorili potrebama svih poslodavaca sa primorja, ali kroz naše mjere, kroz angažovanje svih faktora uključenih u sezonske poslove, kroz zaključke sa jedne panel diskusije koju smo imali početkom aprila u Podgorici, gdje su svoje učešće uzeli predstavnici i poslodavaca i zaposlenih sindikata i vlade, negdje je zajednički zaključak da svi moramo dati dodatne napore kako bi domaća radna snaga uzela učešće u većem procentu u sezonskim poslovima. Napomenut ću da ove godine, kako bi ispunili onaj plan u kojem sam na početku rekao, mi preduzimamo mjere u okviru Zavoda za zapošljavanje da uključimo što više domaćih radnika na sezonskim poslovima i u ovom trenutku sa evidencije Zavoda za zapošljavanje upošljeno je 4613 na današnji dan domaćih radnika, odnosno sezonaca sa evidencije Zavoda za zapošljavanje Crne Gore. A šta kaže vaše iskustvo? Koji su to možda glavni nedostaci naše domaće radne snage, a koji su to nedostaci s druge strane poslodavaca? Kao što sam i rekao, svjesni smo i mi u Zavodu za zapošljavanje da nemamo dovoljno kvalifikovane radne snage da bi odgovorili svim potrebama poslodavaca sa primorja, ali ulažemo dodatne napore kako bi kroz programe aktivne politike zapošljavanja, programe prekvalifikacija, dokvalifikacija, pripremili i domaću radnu snagu da odgovorimo svim potrebama poslodavaca. Uključena je sistem kompletan za ovaj države kako bi svi odgovorili. Svjesni smo negdje da smo u takvom okruženju gdje recimo u Hrvatskoj još uvijek su zarade veće u odnosu na Crnu Goru, gdje još uvijek treba raditi na uslovima za boravak i rad sezonaca u toku ljetne turističke sezone, da su svjesni toga i poslodavci, kao što sam rekao, i da svake godine ulažu u smještaj, u radno vrijeme, u odnos sam prema zaposlenim radnicima, odnosno prema sezoncima. Napomenut ću da plata nije uvijek prioritet za domaćeg radnika, odnosno za sezonca, da bi bio uključen na sezonskim poslovima. On sa tim nekim objeđenjem pođe, zna otprilike kolika je ta zarada, ali dodatni neki uslovi koji su smještaj, radno vrijeme, odnos poslodavca prema njemu je nešto što je opredeljujuće kako bi se prihvatio sezonskog posla. Upravo kad ste i pomenuli platu, a to je nešto što zanima sve nas, posebno one mlade snage koje su možda tek završili školovanje ili su u toku studija, njih vjerovatno zanima u prosjeku kada je riječ o platama, koliko se one kreću? Pa kao što sam i rekao, znači nije uvijek prioritet, ali suočeni sa onim što su poslodavci iz prethodnih godina imali iskustva sa odlaskom mladih ljudi iz države u potrazi za boljim poslovima, većom zaradom, i poslodavci su prinuđeni da svoje uslove prilagode uslovima rada i potrebama i
naravno nezaposlenih lica, tako da su plate kreću nekih 300 do 350 eura za pomoćne radnike, od 350 do 700 ili više za kvalifikovane radnike, kuvare, konobare, profesionalne itd. E sad, pomenuli ste također Hrvatsku i šta se tamo dešava, a također postoji mogućnost da se tamo uvede pojem stalni sezonac. Da li postoji mogućnost da se tako nešto uradi i ovdje u Crnoj Gori i šta uopšte to znači? Šta to znači za domaću radnu snagu, a šta za poslodavce? Pa ne mogu reći da je improvizacija u ovom trenutku, ali nešto što je nalik tome i nešto što ide u susret onome što je zamisao Zavoda za zapošljavanje je baš ti stalni sezonci. U ovom trenutku poslodavci sa Primorja, kako bi zadržali kvalitetnog radnika ili imali ga za sljedeću sezonu, osiguravaju tog radnika ili toku čitave sezone ili na polugodišnjem nivou, kako bi imali na raspolaganju, kažem, kvalitetnog radnika za svaku od sezona. Stalni sezonac je neko ko više sezona radi kod istog poslodavca i zamisao je Zavoda za zapošljavanje da negdje osmislimo program kako bi malo i rasteretili poslodavce i mi uzeli učešće u kreiranju tog programa i negdje dali subvencije za zarade, odnosno za doprinose poreze za poslodavce u onom dijelu sezone kada nema posla na Primorju, odnosno kada ti sezonci nemaju i angažovanja, kako bi, kažem, poslodavci imali kvalitetnog radnika na raspolaganju u toku glavne turističke sezone. A kada je riječ o dozvolama i radu stranaca u našoj zemlji, koliko ove godine očekujete da će ih raditi na Primorju? Pa, ministarstvo, odnosno vlada Crne Gore je opredijelilo ove godine 20.454 dozvole za privremeni rad, boravak i rad stranaca iz svih oblasti. To je nekih 12% niže u odnosu na prethodnu godinu i to je negdje i uspjeh i ne samo Zavoda za zapošljavanje, nego svih činilaca u toku sezone. Još uvijek nismo zadovoljni sa tim i mislimo da učešće domaće radne snage može biti još veće u odnosu na ono što je sada, ali, kažem, taj broj učešća inostranih radnika u ukupnom broju zaposlenih radnika u Crnoj Gori se svake godine sve više smanjuje. I za kraj, šta bi bila vaša poruka svim našim gledaocima? Pretpostavljam da se prijave za ove sezonske poslove ukoliko nemaju posao. Biroj rada u svim opštinama u Crnoj Gori, gdje ih imamo naravno, su stavili sve svoje kapacitete na raspolaganje nezaposlenim licima kako bi mogli da dobiju sve neophodne informacije, kako bi dobili sve ono što im je potrebno u vezi sa angažovanjem na sezonskim poslovima. Ja pozivam posebno mlade ljude da uzmu učešće i da se prijave u svojim područnim jedinicama, odnosno u birojima rada i na taj način se angažuju kako bi pronašli sezonski posao, jer negdje u radnom okruženju će steći sve one navike koje su im neophodne kako bi bili konkurentniji na tržištu rada i kako bi u krajnjem negdje zaradili za svoj džeparac i za dalje školovanje. Hvala vam lijepo što ste ovog jutra izdvojili vrijeme i za našu televiziju. Hvala vam. Dakle, eto, dragi gledalci, čuli ste, bit će posla ovoga ljeta na našem Primorju oko 20.000 radnika, plate su u prosjeku od 300 do 750, tako da to je dovoljno motiva da možda već danas posjetite Zavod za zapošljavanje i informišete se o ovim temama ukoliko ste možda propustili ovo gostovanje.